smrkla noć i zvijezda sjaj, modro i duboko je more. Ali netko malen se ušuškao i polako u san tone. Kruži, kruži, čamac mali, stane ti u dlan. Već je i na pučini, dalek kao san. Spusti svoje darce, svjetalce upali i ubrzo stići ćeš u vrt pod zvijezdama mali. Jasna basna, jasna basna. U vrtu pod zvijezdama. Iko piko plavi hlača, ulovit ćemo. Tutača. Joj, ne, pa to je tutač. Uhvatimo tutača. Tko to dolazi? Iko piko. Zdravo, Iko piko. Ja se zovem Iko piko, Iko piko tek toliko Iko. Ja se zovem Iko piko, Iko piko tek samo toliko. Prekrasnog li dana u vrtu. Pogledaj gore, pogledaj dolje, lijevo, desno i svuda oko sebe. Evo jedne kuće. Čija je to kuća? Ima li koga doma? Ili nema nikoga? Pšš, da vidimo. Maka, maka. Maka, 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 maka. Maka paka. Maka, maka, maka. Zdravo, maka paka. Maka, maka. Maka, maka. Maka paka, aka vaka, mika maka mu. Maka paka, tika taka, cika caka mu. Tam tam, jadam dam, pika paka šu. Maka paka, aka vaka, mika maka mu. Maka, maka.
Maka Paka, ideš li u vrt? Maka Paka. Dam, dam, dam. Maka Paka. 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 Vrijeme je da Maka Paka umije Iku Piku. Maka Paka. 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 Eto, Iko Piko ima sad čisto lice. Maka Paka. Maka Paka. Jasna basna. Tko je ondje? Jasna basna. Jasna basna. Zdravo, Jasna basna. Jasna basna. La la. Jasna basna, to sam ja. Jasna, to bar svatko zna. Basna, svi me znaju tu. Jasnu basnu prekrasnu. Jasna basna. Jasna basna. Jasna basna. Maka Paka. Jasna basna. Jasna basna. Jasna basna. Jasna basna. Jasna basna. Jasnica. Maka Paka. Gle, Jasna basna. Iko Piko je umiven. Jasna basna. Maka Paka je umila Iku Piku. Maka Paka. Jasna basna. Da.
Jasna basna. Maka paka. Vrijeme je da Maka Paka umije i jasnu basnu. Maka paka. Jasna basna. Ja ga dam. Jasnica. Jasnica. Maka paka. Jasna basna. Eto, sad i jasna basna ima čisto lice. Jasna basna. Jasna basna. Jasna basna i Iko Piko. Jasna basna. Maka paka. Bip bip. Bum bum. Bip bip bum bum. Bip bip bum bum. Bip bip bum bum. Jasnica. Bip bip bum bum. Jasnica. Jasna basna. Odoše. Jasna basna. Bip bip bum bum. Jasna Pa, pa. basna. Maka paka. Mika maka mu. Bumbličin grm. Mika maka. Mika maka mu. Maka paka. Bumblice. Zdravo, Bumblice. Bumblice. Umblice, Bumblice, kucni o drvo. Umblice, Bumblice, sjedni na tlo. Umblice, Bumblice, to mi je nos. Umblice, Bumblice, u tome je štos. Maka paka. Vrijeme je da Maka Paka umije Bumblice. Ja ti dam. Maka
Eto, sad i bumblice imaju čista lica. Maka paka. Bumblica. Bumblica. Bip bip. Bumblica. Bumblica. Bip bip bop bop bop. A tko je tu? Mičići. Mičići su vrlo sitni. Prijatelji su mi bitni. 10 ih je, vojska cijela, ali su manji i od pčela. 1 mičić, 2 mičića, 3 mičića, 4 mičića, 5 mičića, 6 mičića, 7 mičića, 8 mičića, 9 mičića, 10 mičića. Maka paka. Maka paka. Maka paka. Maka paka. Vrijeme je da Maka Paka umije mičiće. Maka paka. Maka paka. Jagadam. Maka paka. Maka paka. Maka paka. Maka paka. Maka paka. Oh. Maka paka. Eto, sad i mičići imaju čista lica. Maka paka. Pip pip pop pop. Pip pip pop pop. Maka paka. Pip pip pop pop. Pip pip pop pop. Maka paka.
Maka paka. Maka paka. Dome, slatki dome. Maka paka. Koga će Maka Paka sad umiti? Eto, sad i Maka Paka ima čisto lice. Pa svi vole biti umiveni. Ma nije li to divno? Cvrkutavci su otpjevali svoju pjesmu. Vrijeme je za spavanje, mičići. Priča. Jednom davno, u vrtu pod zvijezdama, Maka Paka je umivala svoje prijatelje. Umila je i Kupiku, Jasnu Basnu, Bumblice, pa čak i sićušne mičiće. Svi vole biti umiveni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 umivenih mičića. Na spavanje, mičići.
Na spavanje Bumblice. Na spavanje Jasna Basna. Na spavanje Maka Paka. Na spavanje Hahavci. Na spavanje Tutači. Na spavanje Nunaču. Svi na spavanje. Samo malo. Netko nije u krevetu. Tko nije u krevetu? Iko Piko nije u krevetu. Bez brige, Iko Piko. Vrijeme je za polazak.